Dobar dan. Možete li nam se predstaviti za početak? Ja sam Mirjana Nikolić i bila sam likovni pedagog u školi Slava Raškaj za gluhu djecu. Predavala sam različite predmete, a glavni mi je bio likovni odgoj. Različite discipline likovnog odgoja i tom metodom likovnog odgoja se razvijaju kreativne sposobnosti i isto tako razvijaju se misaoni procesi u razvoju gluhog djeteta. I tu oni vide svoju afirmaciju na putu uspjeha. Jer umjesto govora oni tu u tom stvaralaštvom naboju osjećaju da mogu postići nešto u životu. Možete li nam reći što za vas znači uspjeh? Pa evo, uspjeh znači veliki trud, puno čitanja, puno vježbe i pisanja, borba u učenju, u stvaranju novih riječi, u usvajanju novih riječi, novih pojmova. To je zapravo za gluhu osobu dosta mukotrpan put. Po vašem mišljenju, u čemu ste vi najuspješniji? Pa rekla bih, meni je uspjeh znači moja posveta čitanju, učenju. Puno knjiga sam pročitala, puno pojmova sam usvojila i stekla, usvojila fond riječi preko čitanja. Ali evo, uspjeh je u stvari kod osoba oštećena sluha jako mukotrpan jer nisu dostupne sve informacije. Zato oni moraju itekako puno čitati jer nije dovoljno samo popratiti internet ili nešto slično. Dakle, to nikako nije dovoljno, ali je dovoljno u smislu informacija. Jeste li vi imali kakve prepreke na putu ostvarivanja svog uspjeha? Pa bilo je teško, recimo, evo kada sam išla u srednju školu, a to je bilo poslije Drugog svjetskog rata, pa nije bilo puno stručnih knjiga. I onda kada sam morala dnevno uzimati po 5-6 teka kako bih mogla prepisati predavanja. A usmeno sam sve polagala, usmeno, dakle, sam sve predmete položila. Vi ste bili jedan od inicijatora vrlo važne prekretnice u obrazovanju gluhih. Možete li nam ispričati malo o tome? Škola za gluhe je u vrijeme Drugog svjetskog rata trajala samo 4 godine. Tako da je to, mislim, i prije toga vremena, za vrijeme Austro-Ugarske je bio isti princip i u to vrijeme se vršila selekcija gluhe djece i nisu mogli svi ići u školu.
I onda se 47. 48. dogodio preokret. I onda se, dakle, je škola odabrala profesore. Profesori su odabrali dio djece koja bi bila, kako bi rekla, pogodna, to jest i pokus da se vidi da li se može obrazovanje gluhih proširiti na 8 godina. Zašto nisu mogla sva djeca ići u školu? Zašto se vršila selekcija? I na koji način se vršila selekcija? Kako? Pa vidjelo se kako razmišljaju gluhi, kako govore. Ne znam točno, ali selekciju su napravili tako da su uzeli rezultate učenika kroz 4 godine. Njihove uspjehe i ako su bili odlični učenici, onda su im tu djecu su izdvojili, a ta djeca su bila i gluha i ne znam, bilo je dvoje nagluhih i dakle naravno bili su od rođenja s oštećenjem sluha, znači njihove ocjene su bile prekretnica dakle za obrazovanje. I sada kako su nas izdvojili, to je sve ovisilo, mislim, ovisilo o tome da li ćemo mi uspjeti nakon, na koncu položiti jeli, malu maturu. I da li su nam pitanja na toj maloj maturi kao i u redovnim, koja su se postavljali u redovnim školama i prvi uvjet je bio da li ćemo položiti pismeni ispit iz hrvatskog jezika ili ne. I onda je bio, dakle, na tom ispitu se polagao hrvatski jezik, povijest, fizika, matematika, zemljopis, mislim, i ne mogu se više sjetiti, jedno tako, otprilike 7 predmeta. I mi smo na kraju, kada su došli iz ministarstva obrazovanja, to jest ministarstva prosvjete, bilo je 100 pitanja za svaki predmet. Na karticama su bila po 3 pitanja. Na karticama, dakle u krugu poslagana i svaki učenik je morao izabrati jednu karticu na kojima su 3 pitanja. I tako smo isto, dakle, birali za svaki, posebno je za hrvatski, posebno za fiziku, matematiku, birali pitanja. Svaki predmet je imao, dakle, kartice s 3 pitanja. Ali morali smo, ne znam, fiziku, matematiku pisati na ploči, a hrvatski smo u stvari svi pisali pismeni sastav i još poslije toga usmeno odgovarali. I na kraju su iz ministarstva prosvjete rekli da su jako zadovoljni, da smo relativno dobro odgovarali na pitanja i eto, dozvoljeno je nam je da se škola produži na 8 godina. Ali mi smo prije toga imali cjelodnevni boravak u školi i jako smo puno morali učiti i još smo na večer posebno morali učiti. I tu su, evo, nam i profesori pomagali, a sa novim pojmovima i novim saznanjima. Ali dajte nam objasnite, na početku ste rekli da nisu sva djeca uopće mogla ići niti u ovu 4-godišnju školu. Prvo se biralo djecu koja mogu ići u školu.
Ne znam, sad se više ne sjećam zašto nisam bila u to vrijeme nastavnik u toj školi, ali u stvari nisu mogla u školu ići teško mentalno oštećena djeca. Nisu mogla ići djeca sa višestrukim oštećenjima. Po vašem mišljenju, koliko je bitno obrazovanje za gluhu djecu? Koliko je bitno obrazovanje za gluhu djecu? Pa evo, ja bih voljela da su svi gluhi obrazovani jer i da se lakše integriraju u čujuću zajednicu, dakle među čujuću djecu, i da i sada vidim da se to, da se to pokreće putem znakovnog jezika. I smatram da društvo treba da se promijeni, da se približi gluhim ljudima. A što gluhi mogu po tom pitanju napraviti? Kako vi smatrate da treba, kako vi smatrate da treba podići razinu svijesti? I kako gluhi tu mogu pomoći? Gluhi mogu puno pomoći svojim znanjem. Ima dosta obrazovanih gluhih osoba koji su tu i stručnjaci na svojim područjima i mogu pomoći, mogu se uključiti svojim pristupima na poljima svojih znanja, svojih struka. I mogu putem znakovnog jezika da se tu napravi integracija. Zapravo društvo čujućih i gluhih mora se integrirati. Zato što evo, među gluhima zaista ima visoko obrazovanih ljudi, velikih intelektualaca, i šteta je da su oni zatvoreni u svom krugu ljudi kao u nekom getu. Ponavljam, geto, a to nema potrebe za time. Dakle, vi smatrate da su gluhi zatvorena zajednica? Da, mislim, nisam baš zadovoljna s time kako su se, dakle, oni, kako smo do sada napredovali, dakle, da nisam zadovoljna sa dosadašnjim integracijom. A kako smatrate da bi se gluha zajednica mogla otvoriti? Kako postići da se oni otvore i da se integriraju u društvo? Pa evo, trebalo bi napraviti više seminara, tečajeva, vježbi, vježbanja znakovnog jezika. To se sad evo već provodi. Profesorica Sanja Tarcaj je već počela s radom na tom području. Ali još ima, dakle, naravno, preko raznih udruga, na primjer, evo, preko udruge Svijet tišine koju vodi gospođa Vanda Šagovac. U toj udruzi sam i ja član, i to je udruga gluhih umjetnika koja je već jako puno napravila, jako puno izložbi napravila, međunarodnih izložbi na području gluhih umjetnika, ali mi smo se predstavili prema, dakle, javnosti na taj način. Dakle, pošto smo spominjali umjetnost i vi ste vrsna umjetnica, koliko manjak sluha, znači oštećenje sluha, uvjetuje tu izvrsnost, snalaženje umjetnosti? Pa evo, u umjetnosti nema nikakvih blokada uopće. Mislim, možete jedino napredovati i uspjeti u tom svom izražavanju u vidu umjetnosti, ali za gluhe ljude to je velika pomoć, jer oni umjetnošću zapravo izražavaju svoje mišljenje, i tu se vidi isto tako intelektualni nivo svakog pojedinca.
Mislim, mi smo imali dosta izložbi u Rimu, u Splitu, u Parizu isto tako, u Reimsu, u Francuskoj, u Kelnu isto, jel? Svake godine imamo izložbe i predstavljamo se širokom društvu i tako da evo da nas upoznaju, ali da, i da shvate da nismo pali sa Marsa. Što je potrebno za gluhu osobu da bi ona postigla uspjeh u umjetnosti? Pa tu je prvo talent, pa rad. Kao i kod čujućih, mora se jako puno raditi na tom području. Potpuno je isto, dakle, izjednačeno i za čujuće i za gluhe. Na području umjetnosti treba se jako puno raditi da bi se pokazao taj naš talent. Da nam nastavite samo... Na koji način ste vi prevladali svoje prepreke u životu? Prepreke. Pa evo, ja sam malo kasnije oglušila. Sa 5 godina sam izgubila sluh i od upale uha, jer u to vrijeme nije bilo penicilina. Pa evo, ja sam imala brata koji, mislim, čujućeg brata, i kada sam oglušila, ja sam i dalje govorila i imala sam prijateljice, dakle, koje su čule, koje su me prije poznavale i znale su tko sam, ali kada sam oglušila, onda su se zbunile jer su vidjele da ja više ne čujem i počele su polako govoriti, mama i brat su pomagali u komunikaciji. Nekako je to društvo ostalo sve do mog polaska u školu, tako da sam se zapravo naučila živjeti sa čujućim u čujućoj sredini, jer sam od malena imala prijateljice s kojima sam se igrala i koje su, dakle, čule, i nisam imala nikakvu diskriminaciju, ništa takvog oblika. A gdje ste odrasli? U Zagrebu. U ovom stanu. Da li ste imali podršku od nekoga na putu svog uspjeha? Sad ste spomenuli, imala sam najviše od mame i brata, jer moj brat je stariji i kada sam ja išla u srednju školu sa čućom djecom, moj brat je već bio gimnazijalac i on mi je pomagao u učenju, u savladavanju gramatike i jako puno mi je tu pomagao, jako puno je radio sa mnom. A majka je, evo, mama je bila energična žena i isto jako puno sam s njom radila, i kad sam ja to savladala, tu srednju školu, nakon toga sam studirala na Pedagoškoj akademiji likovni odgoj i hrvatski jezik, tu više nije bilo nikakvih problema, zato što sam ja tamo imala biblioteku, dostupnu veliku biblioteku, i uvijek su mi svi predmeti bili dostupni, dakle, knjige iz svih predmeta. Nije bilo problema, dakle, ispite sam polagala samo usmeno, ne pismeno, dakle, usmeno, i dakle, to je to. A recite mi, što bi po vašem mišljenju trebalo promijeniti u društvu kako biste vi ili drugi gluhi lakše postigli svoj uspjeh?
Pa, dakle, ovako, gluhi postižu uspjehe i danas, ali kao i kod čujuće zajednice, ovisi o tome koliko se on trudi u tome. Dakle, koliko se trudi savladati rezultate koji su postavljeni pred njega ili nju. Dakle, to je problem. Nekim je gluhim osobama teško, dakle, dugo satima i satima sjediti i učiti. I kad vide drugu djecu da se, koja čuju da se igraju, a on mora sjediti i puno više se truditi i učiti. Pogotovo, dakle, to je izraženo kod gluhih osoba koje su od rođenja gluhe. One moraju zbilja jako puno učiti i puno više dati truda. Što vama znači moderna tehnologija u svakodnevnom životu? Pa evo, ja sam presretna spoznajom da mogu koristiti mobitel. To je meni skoro kao telefoniranje. Dakle, to je nešto epohalno za mene. Imam računalo, dakle, internet gdje mogu puno toga i vidjeti, pročitati, naučiti. Dakle, to je za gluhe nešto stvarno izvanredno, nešto što nije postojalo u moje vrijeme. Nije bilo kompjutera na kojem bi ja mogla sve naučiti u vezi predmeta, u vezi pojmova. Dakle, u moje vrijeme se moralo puno sjediti, raditi, učiti i imati rječnik stranih riječi kraj sebe. To je jako puno, jako naporno bilo i, dakle, sad to zapravo ovisi isto tako kao i kod čujuće zajednice. Mora se raditi, samo što gluhi imaju više muka, više truda moraju uložiti u to. Ranije smo bili spominjali integraciju, pa da li smatrate da bi rješenje za integraciju, za suradnju čuće i gluhe zajednice bila suradnja na zajedničkim projektima? Pa svakako, to bi bilo jako dobro da imamo zajedničke projekte, da se približimo, da ljudi nešto nauče, da se naprave tečajevi, što sam spomenula da sada već postoji, kao što ih provodi profesorica Sanja Tarcaj. I kao što je nedavno imala proslavu 20. godišnjice Saveza Dodir i prikazala je svojom priredbom, dakle, kako prevoditelji pjevaju pjesme, ali ih, dakle, prevode na znakovnom jeziku. To je za mene bilo jako dojmljivo. Kako ste vi u svom poslu spajali te dvije strane, znači čujuću zajednicu i gluhu zajednicu? Kako ste vi postizali suradnju? Pa rekla sam već da od malih nogu se družim sa čujućim osobama i u školi sam se, u redovnoj i srednjoj školi sam se družila sa čujućima, ali istovremeno sam imala i gluhe prijatelje. Meni to nekako nije bio problem. Neke sam, naravno, naučila abecedu znakovnih jezika, ili kad nešto nisam mogla očitati s usana, onda su mi oni znali, dakle, putem abecede prenijeti informaciju. Dakle, imala sam dobre kolege u srednjoj školi, ali mislim da danas uopće ne bi trebalo biti problema u toj integraciji
gluhih i čujućih. Dakle, to je tako, toliko ova tehnologija je toliko napredovala da će gluhi ljudi danas sve postići. Dakle, to su izvanredna pomagala za gluhe, sve će moći uz pomoć njih postići. Čak mogu biti i fizičari, vrhunski fizičari za svemirska istraživanja. Mislim, nema tu problema to. Dakle, to sve ovisi o čovjeku. Recite mi malo samo kako je bilo, znači kakav je vaš dojam društva općenito, to jest odnosa čujućih prema gluhih prije, u vaše vrijeme i sada. Da li je bolje ili gore ili... Pa vidim da je u ovom vremenu nekako dosta velika dosta diskriminacija, dosta predrasuda prema gluhima. A u moje vrijeme, pa evo, nekako je socijalna služba radila, nije bila toliko nezaposlenih gluhih, skoro su svi radili. A evo, ovi koji su završili osam razreda osnovne škole, socijalni radnik ih je dakle pojedinim gluhim osobama išlo u njihovo selo ili grad i tamo im je na općini to dijete prijavio i rekao da će on biti školovan, to jest usmjeren u grafičku struku, slikarsku struku ili nešto slično i da se pobrinu za njegov budući posao. Dakle, to sad, dakle, kažem, barem evo u našoj školi je svako dijete bilo sigurno, imali smo socijalnog radnika, psihologa, pedagoga i tu je bila glavna stručna služba koja je kontaktirala sa svim općinama odakle su naši učenici bili. Tako da nije bilo toliko nezaposlenih gluhih, a najbolje od svega je bilo to što jako puno gluhih osoba je radila u Vjesniku. Dakle, tiskarskoj kući Vjesnik kao slovo slagači. Slovo slagari, dobro. Kao slovo slagari, to se tako zove. Dakle, radili su i noću i honorarno zarađivali i dobivali su nagrade. Mislim, bili su jako puno su radili i čujući su njih voljeli jer tu nije bilo diskriminacije. A sada, vjerojatno, negdje još ima, ja ne znam, gluhi koji radi u tiskarskoj kući, ali je danas jako puno gluhih koji, evo, jako puno mladih, evo, dobro, ima i takvih među čujućima, ali gluhi se puno teže probijaju u poslu, jer oni imaju još i tu diskriminaciju i predrasudu, to jest više predrasude što se tiče sluha, a zato je ta integracija jako važna i da se razbiju predrasude. Ako ima među gluhima manje obrazovanih, tako je isto i među čujućima nekih više, nekih manje obrazovanih i oni se između sebe onda, dakle, recimo tu se mora odvojiti intelektualni gluhe osobe ili, na primjer, čujući koji nemaju dosta obrazovanja. Dakle, ne mogu biti u istoj grupi jer gluhi intelektualci traže svoj par na svom nivou i traže integraciju sa čujućim intelektualcima. Vi ste bili, ako smijemo pitati, vi ste bili u braku sa čujućom osobom. Dakle, vi ste uspjeli
spojiti ta dva svijeta. A Pa kako je to za vas bilo? nekako će to Pa meni evo nekako je to bilo. Obično da tako bilo kažem, moj muž je prišlo. dosta se integrirao sa mnom. Na primjer, on je neko vrijeme, 2 godine, prve 2 godine braka, jedan put rekao, ma, pa ti nisi gluha, ti nešto i čuješ. A ja sam mu rekla, ma ne, pa ja ništa ne čujem. A, dakle, šta je bilo? On se toliko naviknuo na moju gluhoću, jer recimo on mene nije mogao zvati, pa je upalio i glasio svjetlo kako bih se ja okrenula prema njemu. A on je bio arheolog, a ja kad sam završila školu primijenjene umjetnosti i na Pedagoškoj akademiji, dakle povijest umjetnosti, dakle dva fakulteta sam završila, tako da smo nas dvoje imali o čemu i razgovarati. On je bio arheolog, a ja keramičarka i tu i znam povijest umjetnosti. Pa evo, mislim, brak između čujućih i gluhih nije samo zbog lijepih očiju ili zbog ljepote. Brak između čujuće i gluhe osobe može uspjeti ako su podjednako obrazovani. A može biti žena možda malo više obrazovana, mislim, nema veze, ali eto, važna je ljubav, razumijevanje. A ono što gluhi imaju kao problem u tehničkom pogledu, to se sve može prevladati. Dakle, važno je da se na mentalnoj razini slažu, a to je danas, evo, nema nažalost puno brakova između gluhih i čujućih osoba upravo zbog tih predrasuda. Kada bi mogli promijeniti jednu stvar oko sebe, što bi to bilo? Oko mene. Da, oko mene pitate. Pa Pa ne znam. Ne znam stvarno što bih promijenila oko sebe. Ja sam sada u mirovini, puno čitam, puno se družim i sa gluhima i sa čujućima. Sa čujućima se družim dakle, sa mojim kolegama iz pedagoške ili primijenjene struke i sa kolegama sa kojim sam radila. A promijenila bih možda da bude malo bolje financijske situacije, da mogu putovati. Kada bi mogla promijeniti jednu stvar u društvu oko sebe, a za buduće generacije, što bi to bilo? Da se što prije udruže, integriraju, da prevladaju predrasude i tu diskriminaciju, jer to više zbilja nema smisla u 21. stoljeću. Nema uopće smisla da se to dešava. Druženje sa gluhim intelektualcima je jednako zanimljivo kao i druženje sa čujućim intelektualcima. Ali mene brine to što se gluhi samosvjesno zatvaraju svoj takozvani geto i to je jako teško, dakle, stoga jako teško ide ta integracija. Mi smo o toj integraciji govorili jako davno, mislim, 70-ih godina, 60-ih godina.
tada smo govorili da se i gluhi moraju integrirati i to se evo još, to je dan danas još uvijek jako teško je jer se samo svjesno zatvaraju, a mene to jako brine. Ne znam koliki znaju da postoje predrasude, ali ne mogu se gluhi uključiti, pardon, ne, ne mogu se čujući integrirati među gluhe sami po sebi, jel? Nego se gluhi moraju potruditi da se oni integriraju među njih. Da upoznaju ljude sa svojim načinom komunikacije, onda bi to krenulo. Ali, evo naravno, društvo kao takvo trebalo bi napraviti razna predavanja, seminare, tečajeve, da se to pokrene. A gluhi neće moći sami, treba ih malo pogurnuti. Znate, gluhi ljudi koji imaju, mislim, artikuliran govor, oni se lakše integriraju. A gluhi koji nemaju artikuliran govor, mislim, nema veze, on sve, to sve može uspjeti putem znakovnog jezika. Dakle, sve na taj način moguće. Za kraj možete li nam reći da li imate neku poruku za mlađe generacije, za druge gluhe osobe koje nastoje postići svoj uspjeh, a na sličnom su putu kao što ste vi bili? Poruku, da što bi im preporučili? Neka samo prate i dostignuća ovoga vremena. Najmoderniju tehnologiju. Neka prate događanja i neka puno čitaju. Danas oni ne mogu tako puno opravdanja naći da im je nešto teško, jer oni ipak imaju razna pomagala i mogu brže napredovati. I imam poruku da se što prije i što više integriraju među čujuće ljude. Da nestane ovako velika različitost. Puno vam hvala što ste odvojili vremena za ovaj intervju. Pa evo, bilo je zanimljivo. Hvala i vama. Hvala vama. Nadam se da će to nečemu koristiti. Da će uspjeti sve ovo što je gospođa Vanda zamislila. Gospođa Vanda Šagovac, jel? Predsjednica udruge Svijet tišine.